Kroz cijeli listopad mi obilježavamo s djecom dane zahvalnosti za plodove zemlje i dani kruha su samo nekakva evo središnja manifestacija. Cilj je u stvari poučiti djecu da trebaju biti zahvalni za sve ono što nam zemlja daje, za mogućnosti koje nam dakle pruža, biti istovremeno zahvalno što imamo i kruha i svega drugoga za jelo, odgojiti djecu da budu svjesni da ne moraju biti svi ljudi i nisu svi ljudi sretni poput njih. Pri tome, evo, poruka je nekakvog zajedništva gdje mi s obiteljima pripremamo, to organiziramo, gdje dakle djecu učimo da su to nekakve vrijednosti gdje su ono imali njihove bake i majke i oni ako Bog da sutra njihova djeca. Nama je veliki značaj prvo prvenstveno radi toga što se vraćamo u naše staro normalno. Nakon evo 2 godine napokon možemo se pokazati i pokazati djela naših roditelja i djece. Imate od slatkih slanih peciva, od kolačića, domaćih proizvoda, zimnica, likera, rakija, za svakog ponešto.